Dobar dan, dragi gledatelji, evo nalazimo se ovdje ispred druge gimnazije Maribor. Kao što možete vidjeti, upravo smo završili sa prvim dijelom našeg programa. Imali smo do malo prije izvrsnu debatu na 3 teme. Zapravo se govorilo o trenutnoj obljetnici agresije na Ukrajinu. Također jedna od jako bitnih tema bila je i utjecaj mladih na ekonomiju, kao i općenito trenutna situacija sa ekonomskom krizom i inflacijom. Nakon te sjajne debate u kojoj su sudjelovali učenici druge gimnazije Maribor i druge gimnazije u Zagrebu, nakon toga bili smo dobro okrepljeni malom zakuskom koju nam je pripremila druga gimnazija Maribor. Bilo je sjajno kao i uvijek, kao što se ono kaže, Europska unija dobro kuha. Sve u svemu bilo je jako dobro i veselimo se nastavku programa. Vidimo se! Kao kulturno znamenje, to vam je nekakvi kip koji se je radio zbog ove bolesti za sve ove ljudi koji su tad umrli. Onda iza toga imate jednu fontanicu koja nije toliko slatka kao vaše u Zagrebu, ali imamo ju, bar to, ali sad ne radi jer je zima. I onda ovdje ispod, ako si bi ovdje dole spustili, ovdje vam je Len, to je ta dio pored Drave kojeg smo prije gledali i o kojem sam pričala, ali nećemo vas danas voziti tamo jer se sve to gradi, ali inače je jako... Evo, dragi gledatelji, nalazimo se na glavnom trgu Maribora. Kao što možete vidjeti, trenutno smo u gradskoj turi. Ovo su naši vodiči, izvorni govornici slovenskog jezika, mariborskog dijalekta i stanovnici Maribora iz druge gimnazije Maribor. Ovo je naš ostatak naroda. Možete vidjeti da se svi dobro zabavljaju, žive u ovoj predivnoj turi po ovom predivnom baroknom gradu sa elementima modernizma koje možemo primijetiti na ovoj ovdje kući. Ovo je primjer jednog predivnog zgrade u obnovi. Aj bok!
Dragi gledatelji, nakon obilaska predivnog Maribora sa učenicima druge gimnazije Maribor, imali smo priliku vidjeti njihovu predobru predstavu Figarov pir koju su priredili i sad ćemo čuti neke dojmove učenika na tu temu. I kako ti se svidjela predstava? Bila je odlična, nikad ju neću zaboraviti i uživala sam jako. I kako ti se svidjela predstava? Bila je odlična, jako mi se svidjela, pogotovo moja favoritkinja koju neću imenovat i nikad ju neću zaboraviti. To je isto kao što je rekla ova zadnja, ali dobro, eto. Favoritkinju ili predstavu? Favoritkinju. Bilo je savršeno, pjesme su bile odlične, ja bi gledala još 5 idućih predstava koje će biti. Bilo je vanserijski, ljudi su vrištali od uzbuđenja i adrenalina, ja vam to ne mogu pisati, ja to nikad nisam vidio u životu. To je bilo vanserijski. Morali ste biti tamo.